Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetart. Danas ću praviti Milano keksiće. Oni su veoma popularni ovdje u Americi. To su sandvič keksići punjeni sa čokoladom. Pošto su to meni omiljeni keksići, ja sam dobila inspiraciju da ih sama napravim. Skoro sam ih pravila, bili su fantastični, možda i bolji od originala. Svima su se svidjeli i nisu teški uopšte da se naprave, zbog toga ću podijeliti ovaj recept sa vama. Prvo ću pjenasto umutiti 113 g butera sobne temperature sa 133 g šećera u prahu. Umućenom buteru dodat ću jedno cijelo jaje sobne temperature i jednu malu kašikicu vanila arome. I to ću ponovo sve zajedno opet umutiti. Pola male kašikice praška za pecivo dodat ću u 160 g brašna i to ću dodati u umućenoj smjesi i ponovo sve zajedno umutiti. Također dodat ću i pola kašikice soli. Sada ću smjesu pretresti u ovu vrećicu za dekorisanje. Također možete da koristite i vrećice za zamrzivač. Potrebno je samo na vrhu da je otvorite otprilike da otvor bude 2 cm. Ovdje sam pripremila pleh koji sam obložila sa papirom za pečenje i sada ću da istiskujem ovo tijesto otprilike dužine 6 cm. Između keksića pravit ću male razmake pošto će se oni malo proširiti. Prije pečenja stavit ću ove keksiće u frižider jedno 15 minuta da odstoje. Evo, upravo sam izvadila ovaj pleh iz frižidera. Tijesto se je dosta ščvrsnulo i to će spriječiti da se ovi keksići ne razliju po plehu prilikom pečenja. Sada ću ih staviti da se peku na 165 stepeni Celzijusa, otprilike 12 do 15 minuta. Trebate biti pažljivi prilikom pečenja da oni ostanu svijetle boje, ne trebaju da porumene jer ako se budu previše pekli onda će biti tvrdi. Pečene keksiće prebacit ću na rešetke da se oni malo ohlade. I oni su dobili prelijepu svijetlu boju. Evo ovako kako treba da budu skroz svijetli, da ostanu i da dole samo malo porumene. Ohlađene keksiće sada ću premazati sa istopljenom čokoladom. Odozgo ću preklopiti drugi dio i samo ću malo da pritisnem. Ovaj keksić ću premazati sa marmeladom od šipka. Isto je jako ukusno. Ovo sam probala prošli put i mogu vam reći da nam se ovaj najviše svidio, kombinacije sa marmeladom.
Također ove keksiće možete da premažete i sa Nutellom. Eto, to su ti poznati Milano keksići koji su vrlo ukusni i veoma jednostavni da se naprave. Pokušajte i vi da ih napravite i pišite mi sa kojim filom vam se najviše sviđaju. To bi bilo sve za danas od mene. Hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Mi se gledamo uskoro sa novim receptima i novim idejama. Ljubim vas sve. Bye! Pošto su to moji... Meni! Pošto su to meni omiljeni keksići. Meni omiljeni. Reci da ste od muža omiljeni. Dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetheart. Mušica će da mi uđu u usta.